kaznje. Od trenutka otkrivanja ploda njemu se pristupa ništa manje pažljivo nego sa minom u minskom polju. Pazi, ovako. Bari, jedno, a lijepo. Vađenje ploda iz zemlje je završni čin zadovoljstva. A onda nastupa nesvjesni postupak kalkulacije u našem mozgu. Zar neće svako sljedeće grebanje pasa, zaginjanje, iščekivanje biti popraćeno sličnim užicima koje sam prije spomenuo? Hoće. To je ono što nas naprijed vuče. Do sljedeće prigode da nešto nađemo može proći i kratko vrijeme, ali nisu rijetki slučajevi da se hoda i satima. Ipak, najtužnije je kada u 4 sata hodanja nismo postigli nikakve materijalne rezultate, osim rekreativnih. Vraćajući se kući, već pravim plan za drugu smjenu. Razmišljam i o promjeni lovnog terena. Ponekad je poželjno promijeniti i teren. Možda će i noć biti rodnija, a i mjesec je povoljan. Prije noćnog odmora treba srediti bokseve i nahraniti pse. Često to radimo zajednički, supruga i ja, ili naizmenično po smjenama. Onaj tko želi profesionalno baviti se ovim poslom nema vremena za razna privatna opuštanja kao što su gledanja TV programa do kasno u noć, za razna druženja, putovanja, izlete ili slično. Ako želite ugrabiti 2 ili 1 dugačku smjenu, vaša psihofizička spremnost mora biti maksimalna. Jedino na taj način imati ćete i rezultata. Nikada nisam volio raditi noću. U pravilu mrzim i rano buđenje. Za noćnu sam se smjenu dugo pripremao, ali nisam nikada bio dovoljno odlučan dok me na to viša sila nije natjerala. Noćna smjena u pravilu počinje u kasnim večernjim satima, u vremenskom razdoblju između 21 sat pa do 04 sata ujutro. Nakon toga tretiramo već kao rano jutarnju smjenu. Ne mogu reći da sam sretan kada me noću budilica budi.
Nakon buđenja, umivanja i pijenja kave, odmah kreću i pripreme za odlazak u šumu. Nakon odjeće i obuće slijedi kompletiranje sa opremom. Kajš sa akumulatorskim baterijama je najvažniji dio opreme. Zatim lovački nož. Torbica za kruh i tartufe. Komplet džepnih škara sa nožićem. Kompas noću uvijek dobro dođe. Zatim neizbježni mobitel. Džepna baterija za rezervu. Rezervna lampa. Naglavna lampa. Osnovna lampa. Vanga, najbitniji dio alata. Hrana za nagradu pasima i na kraju kapa za glavu. Poznata je narodna izreka koja kaže: noć ima svoju moć. Moram priznati, iako sam bio vojnik profesionalac, da mi nije uvijek ugodno u mračnom ambijentu. Osjećaj tjeskobe je normalan u tim uvjetima. Nemate daleki vidik i oko vas je sve nekako usko. Na sreću, psi se drže relativno blizu mene, što daje nekakav osjećaj sigurnosti i društva. Osjećaj nelagode je u pravilu prisutan u trenucima kada nema aktivnosti, kada se ništa ne događa, i onda vam pada svašta na pamet. Svaki šum ili zvuk kojih u šumi ima koliko hoćete, u kombinaciji sa raznim sjenama i siluetama stabala i grmovlja, čini ponekad nelagodu od koje vam se naježi koža i srce brže zalupa. Kada pas zagrebe i dok traje postupak iskopavanja tartufa, nestaju svi strahovi i nelagode. Čuvaj, maki se. Ako ste odmorni i psihofizički dobro pripremljeni, onda vam noć može pružiti i posebno zadovoljstvo u lovu. Noću ima znatno manje raznih drugih mirisa koji bi skretali pozornost nosu vašega psa, pa se tako dobiva i na kvaliteti rada. Povratak iz noćne smjene kući me u pravilu uvijek raduje, bez obzira na rezultate. Znam da me čeka topli krevet i dobar san. Sutra je novi dan i svakako uvijek očekivana nova uzbuđenja. U idealnim uvjetima užitak je loviti i baviti se ovim poslom. Međutim, stvarni život, a posebno profesionalni pristup tome poslu, od čovjeka traži maksimum. Svaki rad sa živim bićima je sam po sebi veoma složen i odgovoran posao. Kada znate da vam oni predstavljaju i osnovno sredstvo za rad, tim je briga još veća i složenija. Pas je čovjekov najvjerniji prijatelj
I sama ta činjenica govori da su u pravilu odnosi između vas i psa familijarni. Briga o njihovom zdravlju trebala bi biti primarna u odnosu na sve ostale probleme vezane za ovaj posao. Redovna cijepljenja, što su zakonom regulirana, moraju se primjenjivati na sve pse, bez obzira na starost ili osposobljenost za lov. Ostala cijepljenja protiv raznih zaraznih bolesti su jako važne, ali nisu obvezatna. Tu sam kao početnik napravio nekoliko pogrešaka i sada pokušavam da se to više ne ponovi. Svaka pojava bolesti na svoj način zabrinjava. Blagovremeno liječenje u pravilu je uvijek uspješno, ali nažalost nismo u prilici uvijek pomoći svom ljubimcu, pa se dešavaju veoma bolne situacije kada bolest prevlada i izgubite svoga miljenika. Ova sezona je za mene bila prokleta. Izgubio sam dva znalca u njihovim najboljim godinama. Na ovom i širem području svake sezone veliki broj pasa ugiba. Bilo poradi nedovoljne brige u njima, bilo radi teških bolesti ili zaraze, ili u prometnim nezgodama koje u posljednje vrijeme sve više uzimaju danak, posebno na ovim brzim prometnicama oko Motovunske šume. Kao pravi profesionalac morate biti spremni za rad i u najekstremnijim uvjetima. Propustiti jednu smjenu cjelodnevnog ili noćnog lova i nije toliko slabo koliko je neizvjesno i kritično propuštanje cjelodnevne aktivnosti. I kada su poremećeni meteorološki uvjeti, kao što su pojave mrazeva, kiša, poplava, i izuzetno vlažnoga i mokroga terena, u pravilu profesionalac ne smije odustati. Ne smijemo zaboraviti da je ovo lov, da ne idemo u rutinsku berbu plodova, te da nam se u pravilu veoma često dešava da dođemo kući praznih ruku ili bolje rečeno bez ikakvog rezultata. Priroda je čudnovata. Nemamo pravih pokazatelja kada je ona darovita i kada nije darovita. Jedan dan može nadoknaditi prethodnih 10 ako ste bili u pravo vrijeme na pravome mjestu. I zato za profesionalca ne smije biti propuštenih smjena. Hodanje šumom u uvjetima povećane vlažnosti, a posebno u vrijeme kiša ili nakon kiše, nije ugodno koliko za čovjeka, toliko i za pse. Zapreka koliko god hoćete. Od lako savladivih do složenijih, gdje je potrebno upotrijebiti i priručni alat. Od početka do kraja lovne sezone uglavnom se krećemo istim putevima i držimo se jednog rajona. Teren kojim se krećem nije uvijek lijepo prohodan.
Zato tijekom dnevnih smjena redovito vodim brigu da otklonim sve prepreke ili prirodne opasnosti.